Radio Stubica, Panorama utorkom. Dobro večer poštovani slušatelji i svi oni koji nas gledate, gledatelji i gledateljice. Dobrodošli u još jednu panoramu Radio Stubice u kojoj ćemo večeras malo razgovarati o aktualnom četvrtom valu pandemije COVID-19 i uvođenju COVID potvrda i svemu ono što ide uz to. Naši i vaši gosti putem etera su gospođa Martina Gregurović-Šanjuk, pročelnica za zdravstvo Krapinsko-zagorske županije. Dobro večer. Dobro večer svim slušateljicama i slušateljima Radio Donje Stubice i oni koji nas prate putem video linka. Hvala vam na pozivu za sudjelovanje u današnjoj emisiji. I dr. Ivan Lipovac, naš češći gost i inače, a pogotovo u ovoj zadnjih godinu i pol, epidemiolog Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije, voditelj higijensko-epidemiološke službe. Dobro večer i vama. Dobro večer. Evo, doktore, kakva nam je trenutna epidemiološka situacija u Krapinsko-zagorskoj županiji i danas, ali i ovih dana u vrhuncu ovog četvrtog vala? Pa da, mi kao što dobro ste rekli, zadnjih 3 tjedna sigurno suočavamo se sa porastom broja oboljelih i zaraženih. Dakle, mogu vam reći podatak recimo da do sad je bilo ukupno, od početka pandemije 18.745, koje mi imamo podatke registriranih, oboljelih, vjerojatno je bilo sigurno i više. A evo samo još jedan podatak za ilustraciju. Dakle, u listopadu smo ukupno imali 1500 novo oboljelih, a sada u prvoj polovici, polovicom studenog već 3000. Dvostruko više nego cijeli mjesec prije, što zapravo govori o tome da je vrhunac, sad da li je vrhunac, to ćemo vidjeti narednih dana, možda smo ipak, ja se nadam da smo dostegli nekakvi plato, da ćemo uskoro ipak krenuti prema ovim nižim brojkama. Evo, to će pokazati vrlo brzo ovih za idućih nekoliko dana ili tjedana. Čini mi se da je i pojačan odaziv na cijepljenje zadnjih tjedana, dana. Imali ste i u subotu izvanrednu akciju cijepljenja po cijeloj županiji. Pa da, mi smo zapravo primijetili da mi u zavodu kod nas već cijepimo zapravo od zadnjih 6-7 mjeseci svakodnevno, ali smo primijetili zadnjih recimo 3 tjedna jako velik porast. Kod nas je čekali po 2 sata na cijepljenje, dakle to je već, smo shvatili zapravo da i to većina ljudi koji su dolazili kod nas su vam bili ljudi koji su mobilni, koji imaju manje od 60 godina, a nama je bio cilj zapravo prvenstveno zaštititi ove starije ljudi kojima je korona može napraviti velikih problema i nažalost često i dovodi do hospitalizacije i odlaska na respirator i smrtnog ishoda, a to se moglo postići jedno tako da kolege u ambulantama isto tako se uključuju u cijepljenje i to je sad pokazalo se zapravo rezultat toga je bila ova subota što ste vi spomenuli. Dakle, mi smo tu subotu, mislim da je to rekord koliko ja pamtim, dakle mi smo tu subotu, samo u subotu procijepili u cijeloj županiji, dakle govorim i ambulante obiteljske medicine i Zavod za javno zdravstvo 2624 ljudi, a od toga vam je bilo 1850 prvih doza, znači ljudi koji su prvi put došli na cijepljenje. To je podatak koji je stvarno i ovako respektabilan i drago mi da su ljudi došli i da se pokazalo da je to imalo stvarno smisleno, dakle da je ta subota bila dobro izabrana, jer subotom ljudi su i manje više i kod kuće nemaju radnih obaveza, a i drugo bilo je omogućeno tim starim ljudima kojima je isto jako važno da se procijepe, da dođu kod svojih doktora su im je dostupniji nego da svi dolaze na jednom punkt kao što je kod nas u Zaboku i to se pokazalo kao stvarno opravdano. Kakva je situacija u bolnicama? Broj oboljelih koji završavaju u bolnicama i na raznim uređajima se povećava iz dana u dan još uvijek. Da, mi imamo podatak i svaki dan dobijamo koliko je ljudi hospitalizirani. Evo današnji dan je 101 osoba je hospitalizirana u bolnici. Dakle, sad su od prošlog tjedna je otvorena specijalna bolnica Krapinske Toplice kao sekundarna bolnica. Dakle, kapaciteti se naravno pune, što nije dobro, ali s obzirom na uvijek imate odmak, prema broju zaraženih, kad se povećava broj zaraženih treba otprilike tjedan, dva
da se onda počnu puniti, nažalost, i bolnice, to nas očito sad tek čeka. A kakva je situacija u Zabočkoj općoj bolnici? Čućemo od ravnatelja Tihomira Vančine. Gospodine Vančina, čujemo se, dobra večer. Čujemo se, dobro večer, evo vama u studiju i vašim slušateljima. Evo, kakve su brojke, kako je stanje u vašoj bolnici? U petak na konferenciji za novinare rekli ste dakle da se bolnica puni, počeli ste slati pacijente i u druge bolnice. Čini mi se da je taj povećanje to nastavljeno evo i narednih dana, od petka na ovamo. Pa situacija sigurno nije sjajna, što više zabrinjavajuće s obzirom da kada gledamo broj testiranih, odnosno pozitivnih pacijenata u testiranima, imamo veliki broj pozitivnih pacijenata, to se odražava sigurno na broj hospitaliziranih. Mi smo danas ujutro imali brojku 77, ta brojka nešto, evo sad tu u ovim večernjim satima je veća, ujutro smo imali 17 na respiratoru, sada ih imamo 20 na respiratoru, tako da situacija je zabrinjavajuća. Mi smo što se tiče krevetnih kapaciteta puni. Mi ćemo sutra tijekom dana otvoriti novi odjel sa 27 kreveta. To je naš maksimalni kapacitet i to ćemo sad na neki način popuniti za dan i pol. Situacija je sigurno zabrinjavajuća jer vidim da danas isto oko bolnice je hrpa ljudi koja je na testiranju, što znači da stvari ne popuštaju. To se sve odražava na zdravstveni sustav. Ono što nismo nikad imali, to je 20 ljudi na respiratoru, 20 pacijenata. To ono što je zabrinjavajuće. Imate li još respiratora? U petak ste ih imali 20, znači sad imate 20 pacijenata? 22 respiratora. Još dva imate. Znači. 2 respiratora, 5 prenosnih respiratora, 2 aparata za neovazivnu ventilaciju i 15 aparata za visoke protoke kisikom, terapiju kisikom, tako da što se tiče aparature i prostora, to nije problem u ovom trenutku. Problem su naravno ljudi, jer se to iziskuje dodatne napore, jer ne smijemo zaboraviti da u bolnici leže i pacijenti koji nemaju COVID i oni moraju biti zbrinuti, tako da situacija je sigurno teška i zabrinjavajuća, ali evo mi dajemo sve napore kako bi zbrinuli pacijente, ali ono što sam zapravo želio reći da je samo to kada sumiramo produkt necijepljenja i nepridržavanja epidemioloških mjera, i to je zapravo se odražava naravno na pozitivne u testiranju i na broj pacijenata u bolnici. Gospodine Vančina, imali ste u petak i 2 trudnice u bolnici, kakva je situacija s trudnicama sada? Evo, nažalost imali smo da trudnice koje su zaražene COVID-om, premjestili smo ovo dio u kliniku, jednu u zaraznu, drugu pacijenticu na KBC Rebro. Tako da situacija sigurno nije dobra, s obzirom da smo u bolnici imali 4 trudnice koje su imale COVID, što znači da evo bolest u ovom valu zapravo ne preza pred ničim, i to je ono što je zabrinjavajuće. Zapravo u drugom i trećem valu na početku 2021. i na kraju 2020. zapravo nismo imali niti jednu, što znači da ovaj virus je puno jači, puno više je zarazni i puno su teži simptomi, i to je zapravo opomena svima da prije svega se trebamo držati epidemioloških mjera, dezinfekcije, distance, što zapravo smo donekle poštivali onih godinu dana prije, što znači da smo sad svi opušteni, a s druge strane nemamo dovoljan broj procijepljenih građana i to virus se širi u stanovništvu. Gospodine Vančina, što je sa onim, imali ste 38-godišnjeg pacijenta bez dodatnih bolesti na respiratoru i rekli ste da je u dosta teškom stanju. Pacijent je od 30.10. još uvijek na respiratoru. Pacijent je stabilno, ali kada su pacijenti na respiratoru sigurno oni su životno ugroženi i moram reći da su takva stanja sigurno teška stanja. Evo, mi se borimo, pacijent je za sad stabilno. I evo, samo za sam kraj, spomenuli ste sami dakle, da je to i naporno za djelatnike. Gledao sam danas popodne i uživo tiskovnu konferenciju ministra Beroša koji je rekao imat ćemo aparate, imamo i kapacitete, ali su nam problem ljudi koji se već 1.5 godina dakle bore sa tom bolešću, rade naporno, dugotrajno, stalno. Kakva je situacija kada je u pitanju zdravstveno osoblje u Zabočkoj bolnici? Pa radi se o tome da u principu takve pacijente liječe jedni te isti ljudi, internisti,
anesteziolozi, neurolozi, i to je u principu problem da ti ljudi su konstantno već godinu i pol osim onog svojeg posla koji imaju, koji je redovan i kad nema covida, zapravo imaju ove dodatne napore kroz 2-3, evo mi sad imamo zapravo imat ćemo 2 intenzivne jedinice sa skoro 20 respiratora, pa imamo čistu intenzivnu koju moramo imati, znači vi za vrijeme kada nema covida nemate te intenzivne, nemate 20 respiratora, tih 20 respiratora mora neko snabdijevati, medicinske sestre, liječnici koji su zapravo jedni te isti, i to je, mislim, ja se divim tim ljudima jer iz dana u dan daju od sve od sebe, ali vjerujte da je njima isto dosta. Evo, to mislim, ljudi nisu napravljeni od kamena, oni su isto ljudi i treba im odmora, taj odmor ne dolazi, a s obzirom na situaciju koja je, niti nam ljudi ne pomažu, jer evo, niti imamo dovoljnu procijepljenost, a sigurno ima puno ljudi koji se ne pridržavaju mjera, ljudi se druže, sad je pred blagoslovno vrijeme, to sigurno ne doprinosi manje zarazi. Gospodine Vančina, hvala na javljanju, sudjelovanju u ovom razgovoru, naravno i hvala na onome što sve i vaša bolnica i vi i vaši djelatnici činite da se situacija popravi. Lijepi pozdrav. Vama. Hvala, pozdrav također vama. Do slušanja. Evo, čuli smo, bio ovo Tihomir Vančina, ravnatelj opće bolnice Zabok. Gospođa Martina Gregurović-Šanjuk, županija također pomno promatra što se događa u zagorskim bolnicama i također čini određene mjere, dakle i kupila je određeni i dio ovih respiratora koji evo vidimo da su sad sve bolje popunjeni. Tako je, evo imamo sreću što u ovom trenutku nisu problem niti prostor, niti oprema, oni se zapravo konstantno povećavaju kako rastu potrebe, isto tako je bilo i u prijašnjim valovima. Od prošlog tjedna uspostavljen je sekundarni COVID centar u specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Krapinske Toplice. Kapacitet je u ovom trenutku još tamo 30, kako će biti potreba, naravno povećat će se, ali moramo voditi računa da kad povećavamo COVID kapacitete mi zapravo povećavamo na uštrb redovitih svih onih postupaka i zahvata koje naše bolnice obavljaju, što znači da naši pacijenti moraju za nekim redovitim operacijama, pregledima čekati duže i to nikako nije dobro. No, ako bude potrebno, nadamo se da neće, još je tu i mogućnost uspostave tercijalnog COVID centra u specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Stubičke Toplice. Opreme zasad ima dovoljno. Kada smo krenuli sa ovom situacijom prije 1.5 godina, naravno da nije bilo toliko ni respiratora, niti toliko uređaja za terapiju kisikom, kako su naše bolnice ukazivale da im treba, tako smo ih pratili. Svaka potreba koja je bila s njihove strane iskazana, s naše strane je bila popraćena, tako da smo evo u ovih 1.5 godina izdvojili gotovo 3 milijuna kuna za nabavu respiratora, za nabavu NIV uređaja, za high flow uređaje, za kisik, za razvođenje sustava kisikom u specijalnim bolnicama, i mi u ovom trenutku u ove 2 naše zdravstvene ustanove imamo ukupno 50 različitih uređaja za terapiju kisikom. Kako će biti potrebe, a ne daj Bože da bude, ali ako bude, za još opreme bit će nabavljena. Tu nema iznimke, tu nema apsolutno druge mogućnosti, jer ono što stalno naglašavamo, našim zdravstvenim radnicima ne smijemo im dovesti u situaciju da moraju birati kojeg će pacijenta staviti na respirator, kojeg će pacijenta staviti na high flow uređaj. Opreme mora biti dovoljno i opreme će biti dovoljno. Ja bi se samo na trenutak vratila, ako mi dozvolite, na ovu akciju cijepljenja koja je bila prošle subote u organizaciji liječnika obiteljske medicine, ordinacije obiteljske medicine i Zavoda za javno zdravstvo. Brojke koje su prošli tjedan procijepljenih, kako je i dr. Lipovac rekao, tjedna brojka cijepljenih prošlog tjedna zapravo je veća je od mjesečnog broja cijepljenih tijekom listopada, tijekom rujna, tijekom kolovoza. Naši su se građani počeli odazivati na cijepljenje i to je važno. Važno je da su se počeli odazivati i građani mlađe dobi. Mi skrećemo pažnju da će i u sljedeću subotu također biti organizirana akcija cijepljenja
u našim ordinacijama obiteljske medicine, dakle i u ordinacijama koje su u sastavu doma zdravlja i u privatnim ordinacijama. Očekujemo da će isto kao i ovu subotu biti u svim jedinicama lokalne samouprave, a ono što moramo naglasiti poruku građanima da je cijepljenje bez najave, cijepljenje za prvu, drugu, tko ispunjava uvjete i za treću dozu, i da zapravo iskoriste tu priliku, bez obzira što možda njihov liječnik obiteljske medicine neće raditi, oni se mogu cijepiti kod svakog drugog liječnika koji će biti u njihovoj ambulanti i svakako je to prilika da iskoriste. Ja moram zahvaliti našim zdravstvenim radnicima i u domu zdravlja i u našim bolnicama koji su zapravo u ovom proteklom razdoblju podnijeli ogromni teret, uistinu ogromni teret, i koji ga još dan danas podnose, i nekako sve nas građane pozivam kad koristimo usluge u zdravstvenim ustanovama da budemo strpljivi. Naravno, u zadnje vrijeme ne možemo očekivati da ih dobijemo tako brzo, tako kako očekujemo, kako smo naviknuti, ali uistinu zdravstveni sustav nam je prenapregnut i činjenica jest da ga zdravstveni radnici iznose i da na kraju krajeva moramo ih čuvati, još su veliki izazovi ovu zimu ispred njih. Doktore Lipovac, dakle bolji je odaziv na cijepljenje, no međutim mi smo još uvijek negdje dosta nisko. U petak je bio podatak oko 50%, ako sam dobro zapamtio, odraslog stanovništva, 40 i nešto posto ukupnog. To se sad vjerojatno malo pomaknulo. Gdje smo mi u odnosu na ostale županije i gdje je to u odnosu na ono što bi bilo, neću reći idealno, ali prihvatljivo? Mi smo nekako, čini mi se, otprilike nekakvoj sredini po broju, ovo što ste rekli, po postotku, ne, dakle uvijek se može bolje. Rekla je gospođa Martina da smo mi, znači evo sad zadnjih 2-3 tjedna se primijetilo osjetan porast, i to svakodnevno kod nas u zavodu, a i u ambulantama obiteljske medicine, porast broja ljudi koji dolazi na prvu dozu i na tu treću dozu koja je uvedena u međuvremenu. Tako da se nadam da će taj trend biti još veći, da će porasti još dodatno, i mislim da je sad stvarno vrijeme, sad je upravo, znači velimo sad je to već kao protuepidemijska mjera, to cijepljenje, da se, to je zapravo jedini način koji nam sad ostaje, naravno uz poštivanje ovih svih epidemioloških mjera koje su i prije bile na snazi. Ovo što je rekao malo prije ravnatelj, da su se ljudi malo opustili, to je činjenica, ne? Ali bez jednog i drugoga nećemo moći se toga tako lako riješiti. Znači i jedno i drugo je bitno da se što prije počne smanjivati broj oboljelih, broj umrlih, broj hospitaliziranih prvenstveno. Mislim, vidite i dalje da mahom su među tim oboljelima, odnosno hospitaliziranim, bolje reći, su ljudi koji imaju nekakve kronične bolesti, ljudi starije životne dobi, a za njih je, znači, cijepljenje zapravo najvažnija stvar koja se može napraviti. I želim zapravo isto tako naglasiti da mi u narednom periodu da pozovemo baš takve ljude da se što prije, koji se još nisu, da se što prije dođu cijepiti, da stvarno nema više razloga oklijevati i čekati. Mi vidimo svaki dan ljude koji nam dolaze k nama u zavod na cijepljenje, mi ih pitamo, to je tamo ovi koji su, pa zakaj ste čekali, ne? Svi kažem, mislili smo da će to proći. Međutim, a makar smo mi znali, znači već se znalo negdje u 8-9 mjesecu da nam dolazi, predstoji taj 4. val, ljudima smo govorili, ljudi dođite, cijepite se. Nažalost, odaziv nije bio dobar i evo to nam je sad situacija takva kakva je, ali kažem, može se to promijeniti i popraviti ako se ljudi stvarno budu i dalje masovno odazivali na cijepljenje, ako se budu držali ovih mjera osnovnih. Gospođa Gregurović-Šanjuk, kakva je situacija? Evo danas su krenule u primjenu te COVID potvrde. Kako je to izgledalo u tim nekim institucijama, školama koje su u nadležnosti Krapinsko-zagorske županije? Kakve su povratne informacije s terena, vjerojatno imate? Evo, jučer su zapravo krenula prva testiranja. Mi smo već prošli tjedan nastojali organizirati testiranje u našim zdravstvenim ustanovama u maksimalnom broju lokacija, da cijeli taj postupak za građane bude što manje stresan, da mogu zapravo u svojem mjestu obaviti testiranje čim brže. Mi smo imali uspostavljeno testiranje na ukupno 10 lokacija u 9 općina i gradova. Ukupno je potestirano u
u našim zdravstvenim ustanovama 832 osobe, od toga je utvrđeno zapravo 8 pozitivnih. Gradsko društvo Crvenog križa također je testiralo u većem obuhvatu 130 osoba, od toga je 10 bilo pozitivnih. Od ovog tjedna mi ćemo uspostaviti još jedan punkt za testiranje, on će biti u specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Stubičke Toplice, tako da će usluga biti još dostupnija. Svakako je jučerašnji dan bio najizazovniji jer sustav se prvi puta uspostavljao. U jedno danu su zapravo gotovo svi građani koji su trebali COVID potvrde za ovaj tjedan došli na testiranje. Ono što je bila mala teškoća, to je zapravo preopterećenost sustava CEZIH-a, dakle testiranje se vršilo istovremeno u cijeloj Republici Hrvatskoj, sustav se nekoliko puta rušio i na to zapravo se nije moglo utjecati, zato je možda cijeli taj postupak bio nešto duži, ali isto tako moramo uzeti u obzir da samo testiranje, dakle oduzimanje uzoraka zapravo do rezultata testa traje barem 15 minuta, tu još i upisivanje. Naši građani u pravilu mole da im odmah se isprinta i potvrda, tako da su jučer čekanja bila možda nešto duža, ali svakako nije to bilo ništa što bi građanima stvaralo preveliko opterećenje. Ovaj tjedan koji je pred nama svakako će se građani raspodijeliti kroz više dana, tako da ne očekujemo više u jednom danu tako veliki obuhvat testiranja. Inače, ponuđeno je više različitih modela, subjekti su se odlučili na različite, kako je kome više odgovaralo. Neki su se škole odlučile, recimo kod škole konkretno situacija da ministarstvo je to koje podmiruje trošak, škole su ugovorile sa pojedinim zdravstvenim ustanovama testiranje, dostavile su popise svojih zaposlenika koji su se tamo na licu mjesta pojavili, potestirali su se, dobili su nalaz, školi se kasnije ispostavlja račun, tako da to nije zahtijevalo nikakve veće napore. U školama samu provjeru vrši se ovisno kako je organizacija, je li to negdje domar, je li to negdje portir, kako se, ovisno s kojim kadrom. Oprostite, nastavit ćemo poslije, idemo čuti kako je to u jednoj školi organizirano. Evo, tako, na konkretnom primjeru. Tako, imamo profesoricu Nataliju Mučnjak, ravnateljicu Srednje škole Oroslavlje na telefonskoj liniji. Gospođo Mučnjak, dobra večer. Dobra večer vama, vašim gostima i svim slušateljima. Evo da čujemo kako je to kod vas izgledao današnji dan s tim potvrdama. Možda za početak da kažete koliko imate cijepljenih, koliko necijepljenih zaposlenika i koliko je dakle eventualno moralo proći kroz taj postupak testiranja njih. Da, pa rekla bih da smo nekako po postocima slični ovom prosjeku u državi. Naime, trenutno radi 58 djelatnika, ako izuzmemo one koji su na trajnom bolovanju, jel? I na nastavi imamo 345 učenika. Od tih 58 djelatnika i jedan je pozitivan trenutno, 4 pozitivna učenika i 9 učenika u samoizolaciji. To je trenutno zadovoljavajuća situacija ako gledamo na sam proboj virusa u školu. I dakako, kao i sve druge školske ustanove, primjenjujemo apsolutno mjere koliko god je to u našoj moći. A što se tiče samog cijepljenja i testiranja djelatnika, pa bilo je puno razgovora i zahvalila bih zaista svima koji su vrlo brzo organizirali punktove za testiranje i cijepljenje djelatnika. Tu je bilo dosta bojasni i nedoumica kako će se sve to uspjeti u kratkom vremenu organizirati. I moram naglasiti znači da imamo 60% djelatnika koji su cijepljeni ili su preboljeli. Baš samih cijepljenih s 2 doze 40%. Znači još 20% preboljelih. Onih preostalih 40% su se uredno testirali i svi su negativni. Dakle, nastava ide normalno, redovno po A modelu, a naravno koji u svakom kolektivu razmišljanja su različita.
stavovi su također različiti, ali eto, zadovoljstvo mi je da smo barem uspjeli održati nekakvo pozitivno ozračje u školi, da nije bilo nekakvih negativnosti i da zaista prema učenicima i odnosu prema radu sve korektno ide onako kako treba. Kako ste organizirali testiranje? Dakle, da li su si to učitelji sami obavljali ili ste nekog angažirali ili kako je to izgledalo? Sklopili smo ugovor s ambulantom u Oroslaviju sa jednim liječnikom i koji je zaista ovdje maksimalno izašao u susret, jer to je najbliže mjesto testiranja svim našim djelatnicima. Prilagodio se radu u 2 smjene, tako da oni mogu i 2 puta dnevno, pa čak i vikendom prema potrebi i dogovoru obaviti to testiranje. S te strane smo zadovoljni, a naravno cilj nam je svima da s vremenom što više djelatnika doista bude procijepljeno i da nema ovakvih Da, to sam vas želio pitati, evo po vašoj procjeni koliko je to izvedivo, dakle koliko bi to može i dugo trajati, dakle to testiranje, ono će ovaj tjedan biti vjerojatno samo jedanput jer je praznik pa se spaja, ali možda u školi. Mi ne spajamo. Aha, onda znači mora biti još jedno malo testiranje. Drugačiju dinamiku, tako je, i to jesu, da, doista. Dakle, 2 puta tjedno, pa to sad tjednima, mjesecima. Jest. Pa svi smo nekako još u neizvjesnosti, zapravo osjeća se ta nekakva zabrinutost i bojazan što zapravo dalje i koliko dugo i kako. Ima, teško je govoriti u nečije ime, ali ima još 10-ak djelatnika koji su svakako već sad i s prvom dozom procijepljeni. Ima ih još koji razmišljaju u tom smjeru. Teško je... Da, i država je rekla dakle, da neće, nije rekla dokle će financirati, odnosno jasno je rekla da neće to biti u nedogled. Financiranje testiranja, mislim. Naravno, svi su toga svjesni. Dakako, najdraže bi svima nama bilo kad bi bolest konačno jenjala, kad ne bi bilo novih valova i kad bi se sve vratilo u normalu, ali isto tako jasno je da bez osobnog pristupa i bez kolektivne odgovornosti prema cijepljenju i prihvaćanju svih epidemioloških mjera nećemo tome tako brzo stati na kraj. Da. Ne znam da li netko u studiju ima kako pitanje za profesoricu Mučnjak. Ja bih samo naglasila da uistinu i mi na razini županije očekujemo da pritisak za testiranje kroz naredne tjedne će polako upadati i kako će zapravo ovi naši sugrađani koji su se zadnjih tjedana odlučili cijepiti kako će moći dobiti COVID potvrde, a još jedanput zapravo jedino što možemo naglasiti da je cjepivo jedino učinkovito sredstvo u borbi protiv COVID-19. Ja ću samo onda zahvaliti profesorici ako nemate pitanje. Ako mogu samo dozvolite, ja bih zaista htjela naglasiti da smo zahvalni i županiji i Zavodu za javno zdravstvo, dakle svim institucijama na podršci nama školama i što se učenika i djelatnika tiče i da zaista očekujem da će i naše ministarstvo još ažurnije i aktivnije pripomoći u dodatnom zapošljavanju spremačica i ostalog osoblja, psihologa i svih onih stručnjaka koje neophodno trebamo u školi. Znači mislim da je to goruće za sve obrazovne ustanove, ali evo strpljivi smo, očekujemo i tu pojačanu pomoć njihove strane. Profesorice Mučnjak, pitanje tko kod vas kontrolira te COVID potvrde? Danas sam kontrolirala osobno jer su mi djelatnici dostavili u elektronskom obliku dan prije. A što se tiče dalje, tu će da kako tehničko osoblje uključiti koliko bude moguće, ali kažem, malo nas je, a radimo u 2 smjene.
Što se tiče ulazaka posjetitelja i roditelja izvana, tu da kako, evo, apsolutno računamo na tehničko osoblje koje mora pregledati i priupitati svakoga prije no što uđe u školu imali odgovarajuću dokumentaciju. Profesorice Mučnjak, hvala na izravnom uključenju u Panoramu Radio Stubice. Hvala i vama. Lijepi pozdrav. Bila je ovo profesorica Natalija Mučnjak, ravnateljica Srednje škole Oroslavje. Gospođo Martina Gregurović-Šanjuk, evo, vi ste malo htjeli u tom testiranju isto reći, pa smo vas prekinuli, pa evo, izvolite. Samo ovo da ponovim, dakle, da svakako očekujemo da će interes za testiranje i pritisak na zdravstveni sustav što se toga tiče u narednih tjedana biti manji, jer zapravo osjetit će se već ovo pojačanje cijepljenja koje je bilo zadnjih nekoliko tjedana, već će naši građani koji su se procijepili zadnjih tjedana moći dobiti COVID potvrde i neće biti potrebe za tolikim testiranjem. Mi ćemo sutra objaviti raspored testiranja za sljedeći tjedan. To je nešto što je sigurno interesantno građanima. Objavit ćemo na našim mrežnim stranicama Krapinsko-zagorske županije, prenijet ćemo putem svih lokalnih medija raspored za ovaj tjedan za one koji se moraju još jednom potestirati. Isto tako je dostupan na našim stranicama i ja pozivam građane da prije nego što krenu svakako si poprate da vide termine koji im najbolje odgovaraju. Mi smo svakako nastojali kombinirati da to ujutro bude mogućnosti u Zavodu za javno zdravstvo, popodnevni termini u drugim zdravstvenim ustanovama, tako da se zapravo čim manje smanji ta potreba da se izostane sa radnog mjesta, da to građani mogu obaviti usput kad odlaze ili zapravo se vraćaju sa svog radnog mjesta, stvarno da to bude što manje opterećenje za sve zajedno. Isto tako ja bih samo naglasila jednu činjenicu koju moramo uzeti u obzir, a to je da naši zdravstveni radnici cijelo ovo testiranje zapravo odrađuju povrh svog redovitog posla. To su sve dodatni radni sati, to su sve prekovremeni sati. Ljudi su odradili jutarnju šihtu, onda su kasnije ostali do kasnih večernjih sati testirati ili su zapravo naši timovi hitne koji su došli u noćnu smjenu, došli radnije da bi potestirali i sve je to zapravo veliki dodatni teret za naš zdravstveni sustav. Gospođa Mučnjak je rekla dakle, da na ovim testiranjima koje je napravljeno jučer danas nije bilo otkrivenih pozitivnih osoba. Ne znam da li imate vi podatak netko za našu županiju. Čuli smo dakle da je danas na nivou države na tim testiranjima ljudi koji dakle su morali zbog COVID potvrda se testirati otkriveno dosta pozitivnih nalaza. Evo što našu županiju mi imamo podatak, jučer je to bilo 18 pozitivnih osoba koje su prilikom ovog recimo rutinskog testiranja utvrđeno da su pozitivne. I to je zapravo ako računate da ovim današnjim sojem zapravo koji je puno intenzivniji, zarazni, tako je, možete zaraziti, vi ćete doktor Lipovac to još bolje reći, od 2 do 5 osoba, onda zapravo možete lako izračunati koliko smo nove slučajeva na ovaj način pravovremeno spriječili. Nije bilo nigdje ni na jednoj ustanovi, školi na području županije problema da se ljudi ne žele testirati, dakle da nemaju COVID potvrde, ne žele raditi, pa onda ima problema sa nedostajućim profesorima ili radnicima ili nečim. Kako su nas škole danas izvijestile, bio je samo jedan izdvojeni slučaj u jednoj osnovnoj školi i to je zapravo vrlo lako riješeno. Ja zapravo pozivam na sve naše sugrađane na jedan razum, na uvažavanje jednih drugih i na uvažavanje svih ovih obveza koje su pred nama. Sigurno da to nije nikome ugodno, da nije nikome drago, ali mislim da moramo uvažiti ozbiljnost situacije i gledati koji je smisao svog ovog postupanja. Poštovani slušatelji i gledatelji, ovo je Panorama Radio Stubice. Naši gosti su Martina Gregurović-Šanjuk, pročelnica za zdravstvo Krapinsko-zagorske županije, i dr. Ivan Lipovac, epidemiolog Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije, voditelj higijensko-epidemiološke službe. Mi idemo na glazbenu pauzu, jednu nakon koje se vraćamo u emisiju. Otvorit ćemo nekakvih 10 minuta ili koliko bude potrebno i telefone. Ako imate nekih konkretnih pitanja možete nazvati, evo da vam i dr. Lipovac ili Martina odgovore na njih na 286 005 nakon glazbene pauze.
Panorama utorkom. Evo nas i dalje u panorami Radio Stubice. Naši gosti večeras su Martina Gregurović-Šanjuk, pročelnica za zdravstvo Krapinsko-zagorske županije, i dr. Ivan Lipovac, epidemiolog Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije. Kao što sam rekao, naš telefon je otvoren 286 005. Ako imate kako pitanje, požurite jer nemamo još ni puno vremena, imamo i mi pitanja. Ako vas nešto zanima, možete pitati. Doktore Lipovac, evo razgovarali smo malo i o tom zdravstvenom sustavu i preopterećenosti, dakle možda i ne toliko u smislu, neću reći smještajnih kapaciteta, jer nije to baš neki smještaj kad ideš u bolnicu ugodni, ali dakle da, smještaja i tih svih uređaja, ali problem su zdravstveni radnici. Kako stojimo sa epidemiolozima? Njih je dakle na neki način broj epidemiologa koji je u Hrvatskoj, a time vjerojatno i našoj županiji, je primjere nekakvoj normalnoj situaciji, da tako kažemo, a ovo je već 1.5 godina nenormalna situacija. Evo, razgovarali smo o pauzi da je zadnja epidemija bila prije 100-tinjak godina. Skoro. Da, znači postoje, država odredila normative, znači na koliko broja stanovnika ide jedan tim epidemiološki, znači koji se sastoji iz 3 ljudi, znači epidemiolog, sanitarni inženjer i sanitarni tehničar. To je neki normativ, otprilike na 40.000 ide jedan takav tim. Znači u našoj županiji imamo 3 takva tima, znači nas ima ukupno, evo recimo kad smo svi na broju, ima nas ukupno 9, znači od toga su 3 epidemiologa. I sad ste zamislite, znači na broj od 100.000 ljudi ili 115.000 koliko ima u županiji. Dakle, na ovoj situaciji kad počne, onda je to, znači svi, naravno, ja razumijem ljudi, svi hoće naravno što prije znati nešto o tome, da im se pomogne, da im se da savjet, i evo sad se to najbolje vidjelo. Dakle, mi stvarno ne stignemo. Ja imam 2 telefona pored sebe, meni se pozivi mi se šaltuju s jednog telefona na drugi, jer tako smo imamo napravljeno, i ne mogu, fizički ne mogu stići odgovoriti na sve pozive, čak i ono kad bi htio naknadno zvati, ne mogu ni stignem zvati, ne. To vam znači pokazuje, znači još uz to sve, znači to nisu samo savjeti, znači mi i svakodnevno, što smo rekli, cijepimo ljude. Dakle, nama je sad prioritet kod nas u zavodu, a mislim svim doktorima, bi trebao biti, znači, cijepljenje ljudi. To nam je prva najbitnija stvar. Ovo što se tiče zvanja zaraženih koji dobiju rezultate svakodnevno, to nažalost ne stignemo. Evo, iskreno govoreći, mi to ne stignemo i onda moraš odabrati nešto što je u ovom trenutku važnije, a to nam je važnije, nam je ipak cijepljenje ljudi. Evo. Da. Činjenica, dakle, da je dosta veliki otpor cijepljenju, zato jesu takve brojke. Dakle, evo, što je po vama uzrok? Da li je to loša komunikacija, strah ljudi od neprovjereno cjepivo? Dakle, poziva se, dakle, ljude cijelo ljeto, cijepite se, međutim ljudi smatraju, dakle, oni koji se ne žele cijepiti, da to nije dobro da se cijepe. Pa ja kad sam bio kod vas prije 2 tjedna u emisiji kod vaše kolegice, isto me to pitala, slično pitanje. Ja ljudima samo pogledajte recimo karta Europe. Znači točno mi svaki četvrtkom Europski centar za kontrolu bolesti prikazuje kartu Europe na kojoj je prikazano broj slučajeva novo zaraženih po državama u Europi. I točno se poklapa broj zaraženih, broj hospitaliziranih i broj umrlih sa postotkom procijepljenosti. Znači u zemljama gdje je procijepljenost 80% i veća ukupnog stanovništva, dakle broj hospitaliziranih i broj umrlih je daleko manji u odnosu na zemlje koje nemaju takav postotak, koje imaju manji postotak. I to je najbolji dokaz i poveznica, znači između koliko utječe zapravo cijepljenje. Mi smo kao država dosta nisko, jel, po procijepljenosti, negdje mi, Bugari. Pa mi smo, ne znam, 3., 4. zemlja od dnu prema, dakle da, mi smo u onom donjem dijelu, sigurno, pri dnu, ali evo, zapravo hoću ljudima reći, dakle, da cijepljenje ima jednu od najvažnijih uloga u tom smirivanju, odnosno ograničavanju broja oboljelih i broja umrlih. Dakle, cilj je prvenstveno, znači uvijek govorim ljudima, cijepljenje neće možda spriječiti da se neko ne razboli, ali cijepljenje će u preko 80% slučajeva spriječiti da takvi ljudi koji se razbole, pogotovo ovi stariji ljudi i ljudi sa kroničnim bolestima ili imunokompromitirani, da ne završe na respiratoru i da ne umru. Imamo poziv, čini mi se. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Evo, pozdravljam
gospodina Kukasa i goste. I drago mi je da su se počeli sve više oglašavati stručnjaci oko bolesti. Naime, sad vam je gospodin voditelj rekao o procijepljenosti, ljudi stvarno ne žele se cijepiti, ali bolest je tu. Bolest je tu, međutim, pristup, i sada vidimo ovo testiranje, do zadnjeg dana cijepljen, ne cijepljen, mora se testirati, ne mora se testirati i tako dalje. No međutim, mi imamo u Hrvatskoj, pa tako i ovi gosti su relevantni da o tome pričaju ne 1 sat nego 2 sata, jer oni s time rade. I to treba poštovati. Meni kao čovjeku najgore kad mi o tome poče pričati, a znamo kad mi se pojavi počisti političar. Znate, tu je problem. U Hrvatskoj se nametnula politika, i to me smeta, politika nad strukom. Imamo vrhunske doktore, kardiologe, imali smo imunološki, vrhunske ljude imamo u Hrvatskoj. Dobro, hvala. I samo još da nešto kažem, gospodin Kukas, reću vam to. Recimo, nije mi jasno, dobite prvu dozu. Je tako? Ja konkretno, dobio sam prvu dozu, prešlo mi je 12 dana Pfizera, je tako? I dođem po putovnicu, ne mogu dobiti dok ne dobil drugu dozu. Navodno, dokazano je da se ide u izolaciji od 8 do 12 dana, bilo 14 i tako dalje. Međutim, to je izgleda birokratski ili ne znam, to je neko tako odluči, što za mene nema logike. Dobro, još jedno pitanje, samo jedno pitanje, vrlo važno. Šta s onim koji imaju, ja imam takav slučaj, da ima problema sa nosom od mladosti, i to je liječenje u mladosti, i normalno sad se boji testirati. I ne sme gore ići. Šta sa takvom osobom? Da li takva osoba, ako je cijepljena, može ući za 7 dana u prostorije na rad i tako dalje, koja zbilja je to liječila i koja može reći, čujte, i stvarno je to riskantno. Evo, dobro, ja bih molio vaše goste i hvala vam lijepa. Budu odgovorili, lijepi pozdrav. Imamo idući poziv. Halo, dobro večer. Halo, čujemo se? Dobro večer. Čujemo se, izvolite. Pitanje za doktora Lipovca. Do kad se ja trebam, ja se 2 puta cijepili AstraZeneca u Zabok, od sada da dalje i ti sad treba 3. doza. Kad ste se cijepili? U 6. mjesecu ove godine. Dobro, odgovorit ću vam, doktor. Hvala vam lijepo na pozivu. 286-005 možemo i dalje primati pozive ako i bude. Evo nemamo trenutno pa odgovoriti. Doktor Lipovac, pretpostavljam da ćete vi, dakle, ovaj prvi slušatelj imao tu prvu dozu, pa nakon 12 dana, to je premalo, čini mi se, da dobi. Ne, znači ovako, znači on se, koliko sam znate, cijepio sa Pfizer cijepivom, tako je rekao. Dakle, organizam ne može stvoriti odmah zaštitu, znači zato se i daje u 2 doze, znači nakon prve doze se otprilike zaštita stiče nekakva kakva tako nakon 3 tjedna, a onda je potrebno ponoviti još jednu dozu u razmaku od 3 do 6 tjedana nakon prve doze, da bi se 2 tjedna nakon te druge doze stvorila jedna solidna zaštita, koju smo rekli zapravo cilj je, dakle, da bude 80% ljudi, znači da se zaštiti, da ne oboli, odnosno da ne završi u bolnici, odnosno da ne respiratoru i da ne umre. Međutim, evo, s obzirom da je to upleo se taj novi delta soj virusa, koji je puno zarazniji od onog prijašnjeg alfa soja, a ovaj alfa soj pak bio zarazniji od onog prvog wuhanskog, kineskog soja. I tu nam je, znači, isto nastao problem, jer se zapravo vidjelo da ta zaštita nakon cijepljenja, otprilike nakon 6 mjeseci, da provisno o kojem se cijepivu radi, ali nakon 6 mjeseci počne polako slabiti, i zato se išlo na tu takozvanu booster dozu, koja je, znači, dodatna doza koja se daje, znači preporuka je da se daje, znači, 6 mjeseci nakon druge doze, osobito kod nekih kategorija kojima inače imunitet brže pada, to su stariji od 65 godina, kroničari, osobe koje žive u kolektivima tipa starački domovi, zdravstveni radnici, osobe koje se brinu o tim ljudima. Dakle, za njih je posebno preporučivo da se onda cijepe nakon 6 mjeseci. To je onda i odgovor drugom slušatelju, dakle, on bi sad negdje u prosincu ili u siječnju trebao treću dozu. Da, on se cijepio 2 puta, koliko sam čuo, s AstraZenecom, koje više nemamo. Dakle, sad bi se cijepio, imamo mi i drugih cijepio, dakle, ima to, točno postoji
protokol, zna se s kojim cjepivom se treba cijepiti, slobodno nek se javili kod svog doktora, evo sad može i kod svog doktora da Bilo se je cijepi. pitanje za, dakle, koliko sam shvatio, problem sa testiranjem zbog nosne sluznice nešto ili... Pa gledajte, to mislim, sad- da, ne znam, to je testiranje, mislim, je malo onako, traje par sekundi, ali... Malo mislim da to nelagodno, je, da, to, svi to smo se skoro slažem. prošli njegovo Da, svi smo testiranje. to, da. Tako da, ali, gledajte, alternativa je da se ljudi, onda znači da se zaštite, da se cijepe što prije, onda će se to izbjeći, takve situacije. Imamo 2 poziva, halo, Halo, dobro večer. dobro večer. Imam pitanje za doktora. Alergična sam na penicilline. Da li smijem primiti cjepivo? Smijete primiti cjepivo, jer penicilin nije u sastavu cjepiva, dakle slobodno se možete cijepiti, ali mi iz nekakvih mjera opreza uvijek kažemo takvim ljudima da ostanu pola sata pod nadzorom, jel? Dakle da ne idu doma odmah nakon cijepljenja, dakle da ostanu pola sata pod... Dobro, i još jedno, ako kašljam malo, već 3 tjedna imam neki kašalj, slobodno primim sad ove dane cjepivo. Jeste se testirali na koronu? Pa nisam, nemam temperature, nemam niš jedno neki kašalj. Nema, korona vam inače po simptomima izuzetno nespecifična. Znači ima jedan jedini simptom koji nam ukazuje da bi se moglo raditi vjerojatno o koroni, a to je kad neko izgubi osjet okusa i mirisa, a ovi svi ostali simptomi, može biti samo kašalj, može biti samo šmrcanje, može biti samo glavobolja s temperaturom, može biti kod djece pogotovo probavni smetnje, proljev i slično, dakle potpuno su nespecifični simptomi. A ovo kako ste vi rekli, ako imate kašalj, ja bi ipak... Već 3 tjedna, je rekla gospođa. Da, 3 tjedna, ja bi ipak napravio, znači, nekakav ipak brzi antigenski test, ako je on u redu, ako je negativan, onda bi se mogli cijepiti. Dobro, hvala vam. Molim. Na pozivu, halo, Halo, dobro večer. dobar večer. Zlatko iz Bedekovčine. Dobro, Zlatko. Zovem u svezi cijepljenja u gospodina doktora Lipovca bi pitao sljedeće. Možda ću malo biti duži, ali... Ne, nemojte biti duži jer imamo iduće pozive. Recite kratko pitanje, molim vas. Ali moj slučaj možda malo jedinstven. Ja sam čuo ovako. Ja trošim 14,5 tableta dnevno. Znači 3 puta na dan. Ujutro, popodne. Dobro. Imam epilepsiju, imam cefaleu, to je migrena, imam s kičmom problema, mislim te tablete, i čuo sam da postoji omoglica, nuspojave, a ja sam imao dugo od tih tableta omoglice, a kad sam imao omoglice nisam se osudio među ljude jer sam imao veliki strah od ljudi. Dobro, Ja koje je sam vaše imao pitanje, da li se osjećaj smijete neko cijepiti? hoće- Molim? Koje je vaše pitanje, da li se smijete cijepiti? Da li se Dobro, smije- hvala vam na pozivu, odgovorit će doktor Lipovac. Smijete se cijepiti, ali taj virus, ako dođete u kontakt s virusom, nažalost, postoji velika šansa da ćete biti u kontaktu i da ako dobijete koronu, znači taj virus vam djeluje na više organe, organskih sustava, gotovo na sve, pa tako i na neurološki sustav, koliko sam shvatio imate problema isto sa neurološkim sustavom. Dakle, po meni pametno je da se cijepite i to što prije. Idući poziv, halo. Dobro večer. Dobro večer. Pozdravljam vaše goste u studiju, pa imam jedno pitanje ako mi može doktor Lipovac odgovoriti. Znači imam 2 kolega, jedan je cijepljen drugom dozom i nakon par mjeseci je išao testirati antitijela IgG. Drugi kolega je prebolio prije više od godinu dana, isto su radili zajedno testiranje. I sad ovaj kolega koji je prebolio ima veću količinu ovih IgG antitijela. Zašto onda ovaj kolega koji ima tu veću količinu ne može usprkos tome dobiti COVID putovnicu? Pa koja putovnica je inače određena, znači da traje godinu dana, jel nakon godinu dana isto tako počne polako padat broj, nakon preboljenja, ako govorimo o preboljenju, počne padat broj ovih protutijela. Ne? I znači postoji veća šansa da se ponovno, imamo ljude koji su se već 2 put bili oboljeli od korona, nema ih puno, ali postoji mogućnost. Tako je isto, a kod cijepljenja mi je isto, znači kod cijepljenja je, malo prije sam čini mi se rekao da već 6 mjeseci kod ova 2 cjepiva, kod Pfizera i kod Moderne, polako počne padat imunost, odnosno zaštita, a kod ovog
Johnsona, već nakon, sad se, evo, doli smo neki dan preporuke da se već nakon 2 mjeseca zbog ovog polako padanja imuniteta da se ljudi trebaju docijepiti. Halo. Dobar večer. Dobro večer. Interesira me jedno pitanje u vezi cijepljenja Johnsona. Da li on ima ponovno cijepljenje još jedanput ili nema? Ili je samo jedna doza? Dobro, hvala na... Evo, sad sam odgovorio, dakle, unatak par dana, znači preporuka, znači nije morate, nego preporuka je da se nakon 2 mjeseca, ako ste se cijepili sa Johnsonom, da se nakon 2 mjeseca docijepite ili sa istim, znači opet sa Johnsonom, ili sa Pfizerom, ili sa Modernom, da bi se onda podigla zaštita i produljila zaštita od protiv korone. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Ja bih vas lijepo molila, da li bi mi mogli odgovoriti koliko vrijedi potvrda za preboljele i da li se, znači mi koji već imamo ili doktor od doktora potvrdu ili ovu digitalnu potvrdu, da li se ne trebaju negdje produžiti ili one automatski vrijede godinu dana? Dobro, hvala na pitanju. Hvala i vama. Iako mi da smo to već odgovorili, ali... Potvrda od doktora, znači imate 3 vrste načina po boli. Znači bolest mora biti dokazana takozvanim PCR testom, brzim antigenskom testom i kao takozvani vjerojatni slučaj. Znači ako je osoba imala simptome, a bila je u bliskom kontaktu sa korona pozitivnom, dokazano pozitivnom osobom, tako to je takozvani vjerojatni slučaj. Dakle, ta potvrda od doktora onda vrijedi godinu dana. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Lijepo vas pozdravljam i gospodina doktora Lipovca. Ja budem kratak, imam pitanje. Ja sam astmatičar dugogodišnji i moja čerka u 3. mjesecu preboljela koronu, ali sam ja bio u kontaktu s njom i 3 dana sam imao temperaturu i nije mi bilo dobro. I nakon tjedan dana doktor poslao Zabok i nisam bio pozitivan. Sad mene interesira, da li ja mogu ići u Zabok na ta antitijela? Da se vidi da li sam prebolio koronu. Dobro, hvala. Čime bi se cijepio? Koje bi bilo najbolje cjepivo? Dobro, hvala. Hvala i vama. Mislim da antitijela ne... Antitijela ne utječu na... ne zna se... Dakle, najveća stvar u tome što se ne zna koliko je zaštitni titar protutijela. Znači, protutijela se mogu steći na 2 načina. Jedno je cijepljenje, drugo je preboljenjem. Ali mi ne znamo, dakle, koliko je zaštitni titar, da bi vam sad rekao nakon preboljenja da se ne cijepite ili da se cijepite. Znači, moj savjet je da s obzirom da to je bilo i u ožujku. I to je bilo već 6 mjeseci je prošlo, svakako da se cijepite, a pitanje ko je cijepio, to bi vam sad morali bi malo neke detalje znati o vama, a onda bi vam znao reći koji bi vam cijepio mogu preporučiti. Halo, dobar večer. Dobro večer. Ja sam jedna starija osoba, 77 godina, penzionerka i ne razumijem pojedine stvari, a imam problema sa srcem, visokim tlakom, sa vodom i svakojake boleštine. Dobro, ste se cijepili ili niste? Nisam se cijepila. Ne znate je li bi ili ne bi, jel? Da. Dobro, evo doktor će vam sad odgovoriti. Hvala vam na pozivu. S obzirom na ovo što ste sad rekli, dakle imate rizične faktore, znači osobe sa ovim bolestima koje ste vi malo prije nabrojali, a kad dobiju koronu imaju puno veći rizik od komplikacija, dakle čak i od smrtnog ishoda, da završe znači i u bolnici i na respiratoru i moj mi savjet da se što prije cijepite da bi ipak imali zaštitu. Evo, bilo je to sve što se tiče poziva, pri samom smo kraju, pa nemamo više vremena, nije bilo pitanja od slušatelja za Martinu. Kako vi evo gledate na ovu priču? Dakle, ljudi evo dosta imaju još, ispada da imaju usprkos svih dakle i medijskih i dakle prezentacija, uputa, poziva, ima i nedoumica dosta. Da, evo, ja sam pažljivo slušala vaše slušateljice i slušatelje s njihovim pitanjima i zaključila sam da ima puno njih da su se spremni cijepiti, ali zapravo imaju određenih nedoumica, imaju određenih pitanja na koje sam zapravo primijetila da se vrlo lako može odgovoriti, ali ih možda do sad nisu upućivali na pravu adresu. Ja pozivam sve naše sugrađane i sugrađanke, ako imaju bilo kakvih ovakvih pitanja, obratite se svom liječniku obiteljske medicine s punim povjerenjem ili nekom drugom zdravstvenom radniku. Vjerovatno će vam znati odgovoriti odmah i točno
Nemojte tražiti odgovore u bespućima interneta. Danas je poznata ona izreka da zapravo za svaku teoriju koja vam padne na pamet vi možete na internetu naći neko takozvano istraživanje koje će ju potvrditi. Obratite se ipak stručnjacima onima u koje imate povjerenja. Ljudi imaju želju sa cijepljenjem, vidjeli ste iz ovih odgovora praktički nema što se tiče njihovih zdravstvenih stanja nikakvih zapreka, nego eto, kod određenih stanja treba samo biti nešto oprezni, treba ovaj period nakon cijepljenja malo bolje popratiti u ovih pola sata. Nemojte oklijevati, stvarno nemojte oklijevati, cijepljenje je jedini odgovor i u pravilu sve su ove bile neke rizičnija stanja koja su se upravo trebala prva procijepiti. Doktore Lipovac, 2 kratka pitanja, vi odgovorite koliko mislite da treba, to su cijepljenje trudnica i cijepljenje djece. Pa, evo vidjelo se zadnjih nekoliko dana tjedana su se baš i vodile te rasprave, ali konačno evo i Hrvatsko društvo za ginekologiju i porodništvo je dalo jedno i priopćenje vezano za cijepljenje protiv covida trudnica. Svakako da se trebaju cijepiti, jer to je zapravo način da se zaštite, da, znači, ja sam rekao još jedan put, znači, cjepivo protiv covida je mrtvo cjepivo, znači ono ne može napraviti, ne može se razmnožavati u organizmu, ne, i ne može nauditi niti trudnice niti plodu, a dapače ima puno više, znači i korisno je zato što će spriječiti u većini slučajeva, znači nažalost ne kod svih opet, nije 100%, prerani porod, pobačaj, oboljenje trudnice sa kasnim posljedicama. Mi sad govorimo zapravo svi o covidu, ali ima takozvani post-covid koji ljudi možda sad oni koji to nisu imali ne znači. Post-covid vam je jedno stanje koje može trajati tjednima i mjesecima, čak i do godinu dana, koji ljudi osjećaju posljedice tog oboljenja, koje može biti baš nezgodno i teško. Dakle, ima niz razloga, a velim za trudnice, rekli smo koji su razlozi. Znači, bez obzira koji period trudnoće svakako trebaju se cijepiti, a što se tiče djece, moje mišljenje je da prvenstveno treba cijepiti djecu koji imaju nekakve kronične bolesti, koji žive sa osobama koji imaju kronične bolesti, pogotovo starijim osobama, koji žive sa osobama koji su imunokompromitirane i koji idu u takve škole, pogotovo je zadnji neki dio odlaze na tu takozvanu praksu u nekakve ustanove koje mogu biti pod većim rizikom. To su nekakve socijalne ustanove, zdravstvene ustanove, uslužne djelatnosti, dakle te osobe, te đake, učenike, tu djecu treba svakako, ja bih preporučio da se cijepe. Koliko se očekuje trajanje ovog vala, naravno da to nitko ne može predvidjeti, ali postoje nekakva očekivanja, dakle on traje, mi smo jedan dan čini mi se u Hrvatskoj prošli samo 7.000, bili smo par dana oko 7.000, sad je to nešto 4-5 pa smo sretni, iako je to čini mi se jako puno. Taj broj tek počinje se slijevati prema bolnicama, jel tako, opterećivati zdravstveni sustav. Postoje li neke procjene, hoće li to trajati negdje do nove godine, malo dulje, pa se onda smirivati ili prije? Mi smo mislili da će se to već prije smiriti, međutim otišlo je u totalno suprotnom smjeru. Pa ima više razloga, sad smo danas pomenuli, znači 3 su osnovna razloga. Kao prvo novi virus, odnosno ne novi, nego novi soj virusa, puno zarazniji od prethodnog soja virusa, premali broj procijepljenih osoba i treći razlog vam je opuštanje ljudi koji se sad de facto epidemiološke mjere dan danas postoji, zna se koje su, ali mi vidimo na niz primjera da se ljudi jednostavno više puno takvih mjera više ne drže. Dobro, i vidimo dakle da i raste broj dakle ljudi koji su nezadovoljni tim mjerama i imamo i prosvjede i tako, dakle dobro, to su teme za neke druge sugovornike i emisije. Čini mi se da je jedna slušateljica ili slušatelj rekao negdje tamo da se ili ste vi rekli da su ljudi rekli da se nadaju da će proći taj virus pa se i nisu i cijepili i tako dalje. Međutim, sad nakon ovog već 4. vala pretpostavka da će možda virus zauvijek biti tu, samo je pitanje kako ćemo se s njim uspješno ili neuspješno boriti. Pa da, znači sad cijelo zapravo da postoje ovi valovi, znači koji idu
proljeće, jesen, odnosno zima. Znači to je ono, recimo, ajde sad sezonski. Ljeti smo mirni. Da, ljeti smo. Iako mnogi kažu da zbog turističke sezone, ali čini se da je u svijetu. To se povezano. Znači ima tih, znači ljudi su više na otvoreno, više su vani. Dakle, to je takav, to je kapljični virus koji je respiratorni virus koji upravo pašu takvi uvjeti. Sad šta će biti u nekakvoj budućnosti, znači iduće godine nekako su predviđene, koliko sam ja uspio ovako malo iz literature vidjeti, da svi očekuju da će to postati, da će virus i dalje biti prisutan, znači nećemo ga se riješiti, ali da će biti vjerojatno da će se pojaviti u žarištima, znači kao endemski, to se zove endemski, da će se na jednom području pojaviti, znači više slučajeva. Evo, vidjet ćemo šta će biti iduće godine. Da, znam da je nemoguće predvidjeti, ali postoji li možda mogućnost da ćemo se morati cijepiti kao protiv gripe, ko želi, dakle cijepi se svake godine? Pa i to postoji, da, i to postoji mogućnost i sve isto ide prema tome da će tako biti, da. Dobro, vidjet ćemo kako će se to sve razvijati. Evo ja predložio, na samom smo kraju, završne poruke. Hoće li prvo doktor Lipovac, evo našim slušateljima i gledateljima koji nas slušaju i gledaju ovog trenutka. Pa evo, ja bih želio ljudima, vašim slušateljicama i slušateljima, evo samo ih pozvati još jedanput da dođu, da se cijepe. Hvala Bogu, naša zemlja, mi možemo i kod nas birati koje cijepivo hoćemo. I stvarno, jedno pitanje koje stalno mi se mota po glavi, dakle ljudi to često pitaju za te nuspojave i za, ne znam, dakle postoji mogućnost naravno nuspojava, ali kad gledate da se jedna ozbiljna nuspojava javlja na 50,000 cijepljenih, a da na 200 ljudi jedna osoba umre koja boli od covida, jel? Dakle to je velika razlika. Dakle šansa vam je puno veća da ćete loše završiti ako se razbolite od covida, nego da ćete dobiti nekakvu lošu reakciju nakon cijepljenja. Evo, znači poanta je da se ljudi ipak cijepe. Martina Gregurović-Šanjuk, evo i vaša poruka. Moja poruka za kraj našim sugrađanima i sugrađanka je vrlo jednostavno: vjerujte u znanost. Vjerujte u svoje liječnike isto tako kako im vjerujete kad slomite ruku, kad slomite nogu, kad imate upalu slijepog crijeva, kad imate bilo koji drugi zdravstveni problem, kad im se obratite, zatražite pomoć i kad vam pomognu. Kad je ovo cijepljenje u pitanju, ja uvijek povlačim paralelu sa obveznim cijepljenjem djece. Mi smo u Hrvatskoj poznati po visokom postotku, pogotovo ovaj naš sjever. Nitko ne propituje ispravnost. Vrlo, vrlo rijetki su slučajevi, to su iznimke, da bi netko dovodio u pitanje obvezno procjepljivanje svoje djece. Stoga mi nije jasno zašto u ovom slučaju građani nemaju povjerenje u cijepljenje kao jedini način borbe. Sve ove zapravo dječje bolesti kojih mi danas nemamo, koje su nam u prošlosti bile itekako prisutne, iskorijenjene su upravo zahvaljujući cijepljenju. Još jedanput naglašavam, sljedeću subotu isto tako kao i u prošlu imat ćemo organizirano cijepljenje u gotovo svim našim jedinicama lokalne samouprave. Mi očekujemo da će to biti u 31, jedno što može biti iznimka ukoliko dođe do značajnog pogoršanja zdravstvene situacije kod naših liječnika koji drže sami ordinacije u nekim mjestima, ali vjerujem da ćemo se uspjeti organizirati da to bude u svakoj jedinici lokalne samouprave. Biće dostupni liječnici od 7 do 14 sati. Ako nije vaš liječnik obiteljske medicine, bit će neki drugi. Isto tako, bez najave možete se procijepiti kod njega, iskoristite tu priliku, zaštitite se na vrijeme, radi sebe, radi svojih najbližih, ispoštovanje prema našim zdravstvenim radnicima koji istinu veliki teret podnose već više od 1.5 godina. Evo, nadamo se da smo uspjeli mi ovom emisijom barem nekome pomoći da donese odluku. Bilo je to sve u večerašnjoj panorami Radio Stubice. Naši gosti bili su Martina Gregurović-Šanjuk, pročelnica za zdravstvo Krapinsko-zagorske županije, i dr. Ivan Lipovac, epidemiolog Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije. Emisiju je tonski realizirao Darko Kolar, uredio i vodio Mladen Kukas. Kažemo da se čujemo za 2 tjedna, jer za idući utorak sam ja službeno spriječen, nisam bolestan, nadam se da neću ni biti. Ali evo, pa se čujemo za 2 tjedna. Lijep pozdrav, ostanite i dalje uz program Radio Stubice. Lijep pozdrav. Panorama utorkom, Radio Stubice.